Mađarska je objavila kako je kupila L-39NG, zrakoplov koji je po prvi puta službeno predstavljen u listopadu 2018. godine, a radi se o zrakoplovima koje će mađarske oružane snage koristiti u svrhu obuke svojih pilota i izviđanja. Radi se o nabavci 12 školskih zrakoplova aerovodohodi L-39NG, a vijest je objavio vladin visoki dužnosnik 20. travnja 2022. godine. 8 ovih zrakoplova koristit će se za naprednu obuku pilota prije prelaska na Saab Gripen C, dok će se ostatak koristiti kao operativni izviđački zrakoplov. Vrijednost ugovora nije objavljena, ali prema najavi isporuka zrakoplova započeti će 2024. godine. Češka, Mađarska, Poljska i Slovačka pregovaraju o uspostavi zajedničkog programa obuke pilota borbenih zrakoplova, vjerovatno korištenjem novih L-39NG. Nije poznato hoće li ova inicijativa dopuniti ili zamijeniti NATO program obuke pilota pod nazivom NFTE, čiji je potpisnik i Hrvatska. U nastavku videa pogledajmo o kakvim se zrakoplovima radi, te značaj uspostave programa inicijative u svrhu obuke pilota u odnosu na budući razvoj hrvatskog ratnog zrakoplovstva. L-39NG je najnoviji višenamjenski napredni mlazni školski zrakoplov koji je dizajnirao češki aerovodohodi Aerospace, a predstavljen je na Međunarodnom zrakoplovnom sajmu u Farnboroughu 2014. godine. Prvi prototip ovog zrakoplova izveo je svoj prvi let 2015. godine i sudjelovao je na izložbi povodom Dana NATO-a koji su održani 2016. godine. Namjera mu je pružiti poboljšane sposobnosti vojne letačke obuke koje su potrebne za zrakoplove 4. i 5. generacije, a nudi vrhunsku upravljivost i prošireni domet. Služiti će kao primarni i napredni mlazni trenažer za obuku i neposredno u napadnim misijama za ratna zrakoplovstva zemalja s ograničenim zračnim snagama, a može se koristiti za izvođenje lakih borbenih i izviđačkih misija u svim klimatskim uvjetima. Prvi predserijski zrakoplov izašao je s proizvodnih traka u listopadu 2018. godine, dok je prvi let obavljen u prosincu 2018. godine, a zrakoplov će zamijeniti zastarjelu flotu L-39 Albatros, mlaznih trenažnih zemaljskih zrakoplova kao i druge postojeće mlazne trenažere. Omnipol je strateški prodajni partner za zrakoplov L-39NG, u čiju je svrhu potpisao ugovor sa Aerovodohodi u veljači 2016. godine. Višenamjenski zrakoplov E-39NG opsežna je modernizacija mlaznog trenažera L-39 Albatros koji je razvijen početkom 70. godina i proizvedeno mu više od 3000 primjeraka, a koristi se u više ratnih zrakoplovstava diljem svijeta. Odlikuje ga poboljšan trup i krila radi poboljšanja aerodinamike i novi poklopac pilotske kabine koji omogućuje bolju preglednost, a uključuje i određene dobre komponente zrakoplova L-39, odnosno desetinu ukupnih dijelova. Redizajnirani trup zrakoplova dimenzija duljine 12,03 metara i s rasponom krila od 9,56 metara nudi radni vijek koji iznosi 15.000 sati, a održavanje je pojednostavljeno te su smanjeni ukupni operativni troškovi. Robustni dizajn uključuje redizajnirana krila s integriranim spremnicima za gorivo i zakrilca s električnim pogonom, a spremnici goriva imaju ugrađen sustav za punjenje pod pritiskom u jednoj točki, unutarnjeg i vanjskog kapaciteta 1450 kg, odnosno 570 kg. Zahvaljujući primjeni suvremenih materijala ima nešto manju masu praznog zrakoplova od 3100 kg, dok je znatno povećana njegova nosivost na 1200 kg, a maksimalna težina pri uzlijetanju iznosi 6300 kg i masa pri slijetanju od 5800 kg. L-39NG zahtjeva niske troškove održavanja i rada te nudi poboljšanu otpornost na koroziju, visoku pouzdanost i produženu izdržljivost. Konfigurabilna tandem staklena pilotska kabina trenažnog zrakoplova L-39NG prima dvočlanu posadu na sjedalima bez mogućnosti izbacivanja i pruža povećanu učinkovitost obuke i zaštitu od udara ptica. Opremljena potpuno digitaliziranom avionikom zapadne proizvodnje koja omogućuje simuliranje upravljivosti na različitim borbenim zrakoplova nove generacije, a proizvele su je tvrtke Genesis Aerosystems i Spiel Praha. Unutarnje osvjetljenje instrumenata unutar kabine kompatibilno je s naočalama za noćno gledanje, za pružanje poboljšane vidljivosti tijekom leta pri slabom osvjetljenju. Modularna kabina također uključuje potpuno integrirani paket digitalne avionike otvorene arhitekture, ugrađene virtualne sustave obuke i komunikacijske sustave kako bi se pilotima kadetima pružilo iskustvo u stvarnom vremenu.
Kao što smo već ranije naveli, osim za školovanje vojnih pilota, L-39NG će se moći koristiti za borbene zadaće, a naoružana verzija na 4 potkrilnim nosačima i podtrupnom nosaču moći će nositi različite kombinacije projektila, raketa i bombi do 370 kg. Također može nositi različite spremnike s elektrooptičkim infracrvenim senzorima za ISR, odnosno Intelligence, Surveillance and Reconnaissance, zadaće nadzora iz zraka. Pokreće ga lagani turbomlazni motor Williams International koji štedi gorivo s ugrađenim FADEC sustavom kontrole rada, a razvija maksimalni potisak od 16,87 kN i stvara nisku razinu buke. Otvori za zrak postavljeni su preko krila kako bi se spriječilo oštećenje motora zbog stranih predmeta. Zrakoplov se može penjati brzinom od 23 metra u sekundi. Najveća brzina koju novi Albatros može postići iznosi 775 km/h. Najveći vrhunac leta je 12.160 metara, dok najveći dolet iznosi 1400 km. Na sastanku ministara obrane NATO saveza koji je održan 17. i 18. lipnja 2020. godine, 11 članica NATO saveza pokrenulo je multinacionalnu inicijativu za obuku borbenih pilota na europskom kontinentu. Osim Hrvatske, inicijativu su potpisali ministri obrane 10 zemalja članica NATO-a, i to Bugarska, Češka, Grčka, Mađarska, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, Portugal, Rumunjska, Španjolska i Turska. Odabrana su tako 2 NFTE kampusa za obuku, a to su Centar za obuku letenja u Češkoj, Međunarodna škola za obuku letenja u Italiji. Sagledavajući ovu nabavku zrakoplova L-39NG za mađarsko ratno zrakoplovstvo i obje inicijative, možemo lako zaključiti kako će budući piloti hrvatskog ratnog zrakoplovstva u budućnosti letjeti na ovim zrakoplovima. Iako je Mađarska dio obje inicijative, odlučila se na nabavku ovih zrakoplova koji će moći maksimalno iskoristiti u svrhu obuke i eventualnog nadzora svoje zemlje. Hrvatska je nabavila više namjenske borbene zrakoplove Rafale. Dio je NATO NFT inicijative, ali nikako ne treba isključiti nabavku sličnog zrakoplova kako bi se stekla autonomija u obuci pri sve izazovnijim vremenima i kretanjima na globalnoj razini. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte i moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.